Nakon 8 godina konačno je otvorena Kruna kipa slobode. Nakon napada 11. rujna Kruna kipa slobode bila je zatvorena za sve posjetitelje. Do ponovnog otvaranja, ali za ograničen broj ljudi, trebalo je čekati punih 8 godina. Gotovo 8 godina iz sigurnosnih razloga bilo zabranjeno penjati se u krunu njujorškog kipa slobode, no od subote, dana američke nezavisnosti, svi zainteresirani ponovno mogu uživati u jednom od najljepših vidikovaca SAD-a. Ipak veličanstveni je pogled osiromašen za dva značajna detalja. Nema više tornjeva svjetskog trgovačkog centra koji su srušeni 11. rujna 2001. u avionskom napadu Al-Kaide. Upravo zbog tog događaja kruna je bila zatvorena svo ovo vrijeme, a i u idućih nekoliko godina doći do nje neće biti tako jednostavno. It's hot, it's humid. Ovdje je vruće, vlaga je velika, srce nam je jako kuca i uzbudljivo je. Iskustvo je nevjerovatno, ali nije za svakoga. Dok se ne popneš na krunu, zapravo i nisi bio na kipu slobode. Opet, zbog sigurnosnih razloga, broj posjetitelja koji u pogledu iz krune mogu uživati istovremeno ograničen je na tek 10, a dnevno se gore može popeti ukupno 280 osoba. Američki ministar unutarnjih poslova Ken Salazar, koji u subotu otvorio krunu, obećava da će za 2 do 3 godine broj posjetitelja moći biti veći nakon određenih sigurnosnih prilagodbi. Do tada svi oni koji žele u krunu moraju se pribilježiti putem interneta. Slobodnih ulaznica trenutno ima tek za jesenje mjesece.